Ovo je Maslačkov istraživački centar u prirodi, poseban kutak u dvorištu dječjeg vrtića Sisak Novi, u kojem mališani uče i stvaraju nova prijateljstva. Njih 420, zahvaljujući donaciji udruge RTL pomaže djeci i tvrtke Span, počet će razvijati znanja i vještine u području znanosti, tehnologije, inženjerstva i matematike od najmlađih dana. Željeli smo u stvari približiti djeci sadržaje vezane za prirodne znanosti i razviti im pozitivan stav o tome. Vjerujemo da ćemo to i uspjeti jer djeca uče čineći, djeca uče kroz igru, a uz ovo bogato, iznimno bogato, usudim se reći, okruženje poticajno uz suradnike, naše stručnjake, vjerujemo da ćemo razviti nove kompetencije i proširiti spoznaju djece predškolske dobi. O tome koliko je važno kod djece razviti ljubav prema učenju znaju u Spanu, dugogodišnjem korporativnom partneru naše udruge, čiji je uspjeh rezultat njihovih temeljnih vrijednosti, pouzdanosti i cjeloživotnog učenja, kao i neprestanog razvoja i napretka te primjene novih trendova znanja i vještina. Nešto što prenose i novim generacijama. Sada, znači, dječji vrtić Sisak Novi ima novi STEM laboratorij u sklopu zapravo kojeg djeca od najranije dobi mogu učiti o tehnologijama, stjecati nova znanja i iskustva. Generalno, svijet u kojem živimo je sve više usmjeren na tehnologiju i ovo je prilika da zapravo onima najmanjima od najranije dobi damo uvid u to kako će svijet izgledati u budućnosti. Ovim putem najviše se želimo zahvaliti u ime sve djece i zaposlenike dječjeg vrtića Sisak Novi, udruzi RTL pomaže djeci, tvrtki Span, bez čije pomoći financijske kroz ovaj projekt ne bi ostvarili davne želje, odnosno planove koje smo imali, ali nismo uspjeli sami ostvariti za otvaranjem ovog istraživačkog centra. Budući biolozi, fizičari, matematičari i informatičari, a prve korake napravili su upravo zbog vas. Hvala vam!